Jučer nas je naša najpoznatija vidovnjakinja upozorila na svjetske probleme. No prije nego što zakoračimo u svijet politike i estrade, prisjetimo se što je početkom godine predvidjela Vera Čudina. Miroslav Škoro, po meni vlas u sabor, izbija na vrh. Vrlo dobru politiku će voditi u nekim stvarima. Mi smatramo da ima jedan ključni problem, a to je što taj zakon predviđa jedno financiranje. Ko je gazda u dvorištu, sad se valjda zna. No slavonski kantautor nije jedino novo lice u saborskim klupama. Osim pjevača, dobili smo i prvi bračni par. Raspudići, što se tiče vlade, oni su mi onak. Puno tog će oni pričat, malo učinit i onda nestati. Sa scene kroz život. Iako će puno htjeti, ali bezuspješno. Očito Raspudići puno zuje, a malo meda daju. No hoće li vrijedne pčelice biti naši ministri? Po vladu koju se stavio gospodin Plenković, kako će biti dalje? Raspad, pa to će se na kraju. Da raspad će se zato što ljudi ne mogu shvatiti uopće u svemu tome kak se snači. To je previše za jednog malog čovjeka. Srbu dragi, Zagreb moj. Očito je puno toga previše. Pa je tako, sudeći prema situaciji u metropoli, Zagrepčanima previše i ovog čovjeka. Milan Bandić i kandidatura za novog za gradonačelnika Zagreba u idućem mandatu, on će vam praktički samo tići kroz život. Prisilit će ga, nažalost, njegov zdravstveno stanje. Novi gradonačelnik poslije Milana Bandića, osoba će mi izgledati, to je tako, po stari životne dobi, znači nema 83, ali ima između 50 i 60. Vrlo smišljena, pametna osoba koja polako priča. A dok se ne iskristalizira situacija oko zasad nepoznatog novog prvog čovjeka Zagreba, idemo van granica Lijepe naše. Donald Trump krenuo je u novu bitku za ovalni ured. Trump je neuništen. Ali Trump se ne čuva zdravlje. Ali nitko njemu nije konkurencija, jer on zna kako, zašto, kuda, s kim. A znaju li naši estradnjaci? Iako ih je pandemija natjerala da otkriju neke nove talente, mnogi nisu bili oduševljeni time da, na primjer, kopaju krumpir. Ili prodaju lubenice. No s obzirom na prognoze naše proročice, neki bi ipak mogli imati određenih problema. I Severina će dosta jedan krak doživjeti gdje bi se mogla i sudski goniti sa nekim i zbog financije. Situacija, recimo, ove Badričke će biti čak izvanredna. Žena će se ponovo zaljubiti, pa ima tu i ženika, pa ima tu i ženika. Sada znam da je mome srcu nebo granica. No probleme, doduše ne financijske, imaće i najbolji tenisač svijeta Novak Đoković, koji je proteklog tjedna ekspresno izbačen s US Opena jer je linijsku sutkinju slučajno pogodio lopticom. Tenisu nego da se potpuno humanitar rat. On je zapravo čovjek koji više nije po mnogima poželjan u tenisu zato što previše izražava ono što misli. A ono o čemu mi razmišljamo su pozitivne želje i očekivanja za ostatak ove godine. U svakom slučaju, svatko od nas kreira svoju sudbinu. A ono najbitnije je da ostanemo svoji i da optimistično koračamo naprijed. Kako to, kako to.